Dakle, kao prvo bih rekla da je jako dobro da Sabor konsenzualno donosi osudu ruske agresije na Ukrajinu. Isto tako, jako je dobro da imamo konsenzus svih parlamentarnih stranaka oko toga da Hrvatska, osim dakle, načelne potpore i solidarnosti sa građanima i građankama Ukrajine, će poduzeti neke konkretne korake, prvenstveno u smislu prihvata izbjeglica. Nama u zeleno-lijevom bloku u ovom trenutku je najvažnije pitanje, humanitarno pitanje, dakle osiguranje, zapravo i pregovaranje oko osiguranja koridora za civile i izvlačenje civila sa ratom zahvaćenih područja, te njihovo zbrinjavanje i osiguranje smještaja u zemljama članicama Europske unije, što uključuje i Hrvatsku, jer ovo što sada vidimo zapravo pred našim očima je uvod u potencijalnu veliku humanitarnu katastrofu i treba djelovati vrlo brzo. Da bi uopće došlo do takvih pregovora, smatramo da jesu potrebne oštrije sankcije Rusiji, da ovo vidimo da za sada sankcije koje jesu poduzete nisu djelovale na način koji bi doveo do prekida vatre ili do otvaranja mogućnosti pregovora. Iz tog razloga smatramo da one svakako trebaju biti oštrije i one svakako trebaju obuhvaćati sve ono što je moguće zapravo napraviti i na financijskom planu, blokadi financijskih tokova, zamrzavanju imovine koja postoji u inozemstvu itd. Međutim, čitavo vrijeme isto tako treba diplomatskim naporima sa svih strana globalno, dakle ne samo od strane Europske unije, pokušati utjecati na Rusiju da sjedne za stol i da se otvore pregovori o prekidu vatre, jer to je najvažnije u ovom momentu. Možemo li iščitati što ovaj, reći, ne toliko oštar odgovor bi mogao značiti za nekakva buduća potencijalna žarišta? Pa gledajte, ako ono što je veliki problem i velika zabrinutost sa ovim sukobom je da će se on zapravo preliti na širu regiju. To je ono što postoji kao zabrinutost. Naravno, postoji i zabrinutost da će se otvoriti neka nova žarišta u drugim dijelovima svijeta. Da će neke druge sile također možda pokušati ostvariti svoje planove i neke geostrateške ciljeve. Iskreno se nadamo, naravno, da do toga neće doći, ali nada nije dovoljna. Rekla sam, dakle, po tom pitanju treba djelovati i treba imati dijalog. Ako ne postoji jasan i nedvosmislen odgovor i Europske unije i ostatka svijeta na ovu zaista, ja bih rekla i neočekivanu, ali potpuno neopravdanu agresiju Rusije na Ukrajinu, tada možemo očekivati ne samo da će se otvoriti možda neka nova žarišta u drugim dijelovima svijeta, nego da će se i taj sukob prelijevati šire. Dakle, zato taj odgovor zaista mora biti čvrst i mora biti takav da zaista natjera Rusiju da sjedne za stol i da počne pregovori. Ako to sada se propusti napraviti i ako će se stvari raditi u fazama malo po malo, bojim se da će se sukob rasplamsati i da će zaista doći do njegovog prelijevanja. Mi zaista jesmo danas u situaciji da, nažalost, moramo ozbiljno razmatrati rizik od globalnog sukoba, a to je nešto što pod svaku cijenu treba izbjeći.